pravo kretanja. Možda ste vi reagovali, ja to nisam primijetio, ali prosto ne mogu da vjerujem. Dakle, ovdje ima toliko kršenja ljudskih prava, o tome je evo sad govorila i poslanica Jasavić. Mene je stid što smo mi danas doživjeli ulazeći u Skupštinu Crne Gore. Ajde, mi muški na neki način to možemo i podnijeti, ali žene, poslanice, vjerujte da sam se ja danas zgražavao što sam čuo, morate reagovati. Dakle, ajde, neka su prozivali mene kao poslanika, iako ne vidim zašto. Nikad nisam ništa ukrao, nikad nisam nikoga prevario. Uvijek sam pomogao svakome kome sam mogao, pa imam neke i zasluge za ovu državu. Donio sam ovu državu najsjajnija odličja sa svih svjetskih i evropskih takmičenja i prosto ne mogu da vjerujem danas što sam ovdje doživio. Koji je to primitivizam? Pa gdje smo mi? Jesmo li mi pećinski ljudi? Sad, naravno, ne mi, ali to se mora zaustaviti. Ja pozivam poslanike, poslanice Demokratskog fronta, moraju da spriječe to. Ne može se to više dozvoliti da se ovdje događa.